Zamjenik Korlaeta je govorio o jednoj štetnoj odluci koje smo se tada kao oporba gradske skupštine dosta protivili. Novinari koji se tada prate gradske skupštine to sigurno znate. Bilo nam je problem da se prvo radi tvrtka, da se prvo uđe u partnerstvo sa investitorom, a da se tek onda radi urbanistički plan uređenja koji će definirati što se tamo uopće može graditi u tom bloku. Ovako ćemo ići na proceduru kako i treba. Prvo urbanistički plan uređenja, definiranje koliko javnih, koliko komercijalnih sadržaja, onda odluka o poslovnom modelu i onda traženje na transparentan način investitora. A ne ovako kako bi sada bilo. E sad druga štetna odluka koju isto tako ćemo preokrenuti jest odluka o pročistaču otpadnih voda, odnosno trećem stupnju pročišćavanja otpadnih voda. Naime, gradska skupština je još 2019. godine pokrenula proceduru, isto tako uz protivljenje oporbe, da se treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda investitor bude privatni koncesionar zagrebačke otpadne vode i da investicija od 400 milijuna kuna koliko je potrebno za treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda padne na gradski proračun. Zašto? Zato što se radi, budući da se radi o privatnom koncesionaru, a nije moguće drugačije napraviti treći stupanj osim na posjedu privatnog koncesionara koji ima koncesiju do 2028. godine, to nažalost nije bilo moguće tada po tvrdnji gradske vlasti financirati iz EU fonda, jer se radi o privatnom investitoru, a ne o javnom poduzeću. Međutim, i zadnje ono što je isto tako bitno reći, da je zadnja skupštinska točka na tu temu koja bi se finalizirala ta situacija da je privatni koncesionar investitor i da se iz proračuna financira cijela investicija, je bila na zadnjoj sjednici gradske skupštine prije izbora. Tada je na prijedlog oporbe traženo da se ta točka makne sa dnevnog reda i tadašnja VD gradonačelnica Jelena Bačić-Pičić je tu točku maknula. Ponavljam, znači više puta se tvrdilo da drugačije rješenje nije moguće, e pa mi smo našli drugo rješenje. Naime, od kad smo došli na vlast, mjesecima smo razgovarali i sa privatnim koncesionarom i sa gradskim poduzećima od opstva i odvodnja i sa Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja i sa Hrvatskim vodama. I sada idemo na skupštinu sa prijedlogom da se razvrgne stari sporazum koji na taj način definira investitora privatnog koncesionara i da investitor ipak bude vodoopskrba i odvodnja, za što su dali suglasnost isto tako i od strane privatnog koncesionara, kako bi se cijela investicija 400 milijuna kuna prijavila na EU projekti, na EU fondove i bila financirana iz EU fondova, a ne iz gradskog proračuna. I to je isto tako taj cijeli model, znači prijavljen EU fondove, dogovorio sa Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja i sa Hrvatskim vodama.